Umjesto o nacrtu zakona o izmjenama i dopunama zakona o dječjoj zaštiti, poslanici Srpske o novom savjetniku u vladi Republike Srpske, 82-godišnjem Iliji Stevančeviću. Ako nam radi Ari Livne u 98. godini, ne znam koliko ima 101. I ako nam radi Ilija Stevančević, dobija posao sa 82. Ako imate Dom naroda, 4 penzionera, gospođa Majkić, Sredo Janović, Nikola Špirić, Radmanović, ovamo, mislim da je se približio 70. Kako da bude prostora za mlade u ovoj državi? Zato mladi bježe glavom bez obzira. Te slike Stevančević, Arija Linea, Novića i ostalih su slika odnosa ove vlade prema mladima i prema djeci u ovoj državi. Vi dobro znate da se savjetnici imenuju po političkoj funkciji i u okviru preraspodjela između koalicionih partnera. To mjesto je pripalo SNSD-u. Dakle, nisam uticao na njegovo imenovanje, međutim i kad bih mogao da utičem i kad bih mogao da biram između određenih lica, recimo, ja mislim da je gospodin Rade Rakulj stariji od njega, prije bi izabrao njega nego nekog sa biroa, što je potpuno razumljivo. Savjeta za penzijsko-invalidsku zaštitu je logičnije izabrati nekoga sa iskustvom. Poznajem puno ljudi koji imaju i preko 90 godina, a njihov moždani sistem je daleko razvijeniji i bolji od mnogih koji su puno mlađi. To je stvarno sramno. Kad sam pročitao da će gospodin Ilija Stevančević biti savjetnik u Ministarstvu rada i boračko i malinske zaštite, sa 82 godine bio sam šokiran. Ovo što ste rekli po partijskoj liniji da se radi, ja ću vam sada reći kako se ovo radi. A to je tadašnja premijerka, sadašnja predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović rekla: papci, nije ovo po partijskoj nego po papačkoj liniji. Čuvena dva prva papka, Vojin Mitrović i Ilija Stevančević. Koliko ima metuzalema u ovoj vladi Republike Srpske? Koliko mi trošimo para na ljude koji se nam uhljebili, vjerujem da nikad, on ne može pješka, i koji ste vi spratili u zgradi vlade? Da crkne lift, ne mogu izaći gore. Da ostanete bez struje. Ali kaže, nema razbiroa. Mislite da nema pametnih mladih i ljudi? Nema, zato što su svi pobjegli. Tek nakon što su završili raspravu o staroj populaciji društva, poslanici su se posvetili djeci i njihovim pravima. Brojke koje oslikavaju našu realnost. Za 6 mjeseci političar će dobiti bijeli hljeb u iznosu od 18.000 maraka za period koji ne radi. Dijete će svoj dodatak za 15 godina dječjeg dodatka dobiti u vrijednosti od 8.000 maraka. Ilija Stevančević, penzioner u 82. godini, će dobiti za 4 godine savjetovanja 96.000 maraka. Roditelj, njegovatelj za 30 godina, što čuva i bori se za svoje dijete koje je potpuno nepokretno i nemogućnosti da samo brine o sebi, dobit će za 30 godina 45.000 maraka. Duplo manje nego Ilija za 4 godine. Troškovi kada se dijete rodi su enormni troškovi. Znači, to je jednostavno, vi nikad ne znate, skupo je sve. Skupo je sve od pelena do lijekova, do autosjedalice, gdje treba ruku zavući u džep, isplati, i to je nešto što svi roditelji znaju. I to što se jednokratno isplati roditeljima kad se dijete rodi, prvo, drugo, treće, četvrto, to je ništa. Treba omogućiti ljudima da rade. Srbija zna da gubi stanovništvo kao i većina ovoga regiona i ona daje za 4. dijete 35.000 maraka. A ova nesretna vlada, okupatorska, gora od jednog okupatora, 35 maraka. I šta imamo? Je li treba više nešto govoriti? I o ovom zakonu i odnosu države prema djeci i prema mladima. Narodna skupština Republike Srpske razmotrila je nacrt zakona o liječenju neplodnosti postupcima biomedicinski potpomognute oplodnje, kojom se obezbjeđuje sigurna i kvalitetna zaštita prava bračnih, odnosno vanbračnih supružnika. Poslanici opozicije upozorili su na monopolističko ponašanje.